Dragi naši prijatelji koji ste se pretplatili na ovaj YouTube kanal Udruženih istraživača Biblije u Hrvatskoj i draga naša braćo i sestre, ukućani vjere, dobrodošli svi zajedno ovom prilikom na nastavak naše serije biblijskih govora Božji plan u knjizi Postanka, u kojoj seriji govora u stvari proučavamo samu knjigu Postanka, poglavlje po poglavlje. Došli smo evo i do 19. poglavlja i vjerujem da ćemo zaista ovoga svi izvući maksimalnu korist ovom prilikom, kao i uvijek ovoga iz proučavanja dijela Božje riječi. Za sam početak vas pozivam da se nakon ove prelijepe uvodne himne pomolimo za blagoslov programa koji je pred nama. Aba, Oče naš i Bože svevišnji, uistinu naš jedini cilj u životu je Krist. Sve drugo izgubilo je privlačnu moć za nas. Otkad nas je On dohvatio, otkad si prosvjetlio naša srca slavnom dobrom vješću, otkada smo ušli u svjetlo sadašnje istine. Zaista, naš jedini cilj je, Oče, sudjelovati u njegovim patnjama i njegovoj smrti sada, kako bismo mogli biti proslavljeni s njime u skoro vrijeme, u skoroj budućnosti, kada za to dođe od tebe određeni čas. Oče, mi sada poklanjamo pažnju, proučavanju tvoje riječi, jednog dijela tvoje riječi, 19. poglavlje knjige Postanka. Želimo učiti, Oče, iz tih događaja iz prošlosti koji nisu slučajno pod vodstvom tvoga duha zapisani u tvojoj svetoj knjizi, u svetome pismu, u tvojoj riječi. Sve što je prije napisano, nama je za pouku napisano. Pa te zato molimo, neka bi nam ti sa tvojim svetim duhom pomogao da razaberemo tu pouku, da ju shvatimo i razumijemo, kako bismo ju onda mogli implementirati u naš kršćanski život, da ovu trku koja stoji pred nama otrčimo tako da osvojimo ono radi čega nas je dohvatio Krist. Pomozi nam, Oče, u ostvarenju toga. I neka ovo večerašnje proučavanje nam bude dio svih tvojih izobilnih priprema koje ti činiš za nas da bi nam pomogao, Oče. Zaista si nam dao sve što nam treba. Mi to samo trebamo koristiti. I sigurno ćemo onda, Oče, dostići taj cilj. Ti koji si počeo to dobro djelo u nama, sigurno ćeš ga i dovršiti, jer ti si vjeran. Na nama je samo da mi ispunimo svoj dio, da mi budemo vjerni do kraja, do smrti. Molimo te, Oče svevišnji, veličanstveni i slavni, sve ovo u ime Sina Tvojega, našega zastupnika na nebesima, Isusa Krista, pravednika. Amen. Evo, prijatelji, braćo i sestre, kao što sam i bio spomenuo, mi ćemo znači u ovom našem proučavanju seriji biblijskih govora Božji plan u knjizi Postanka ovom prilikom razmatrati 19. poglavlje knjige Postanka. Ja vas pozivam da evo odmah otvorimo svi zajedno naše Biblije na tome mjestu. Kao i uvijek, najprije ćemo poslušati audio snimku, prateći tekst svako od nas u svojim Biblijama, a onda ćemo nakon toga prokomentirati i analizirati sam sadržaj. Pa evo, dakle, pozivam vas da onda najprije poslušamo audio snimku.
Knjiga Postanka, 19. poglavlje, uništenje Sodome i Lotov bijeg. Ona dva anđela stignu na večer u Sodomu, dok je Lot sjedio na vratima Sodome. Kad ih Lot ugleda, ustade i pođe im u susret. Nakloni se licem do zemlje, a onda im reče, molim gospodo, svrnite u kuću svoga sluge, da noć provedete i noge operete, a onda možete na put rano. A oni rekoše, ne, noć ćemo provesti na trgu. Ali ih on uporno navraćaše, i oni se uvratiše k njemu i uđoše u njegovu kuću. On ih ugosti, ispeče pogaču te blagovaše. Još ne bijah ulegli na počinak, kad građani Sodome, mladi i stari, sav narod do posljednjeg čovjeka opkole kuću. Zovnu Lota pa mu reknu, gdje su ljudi što su noćas došli k tebi? Izvedi nam ih, da ih se namilujemo. Lot iziđe k njima na ulaz, a za sobom zatvori vrata. Braćo moja, reče on, molim vas, ne činite toga zla. Imam evo dvije kćeri s kojima još čovjek nije imao dodira. Njih ću vam izvesti, pa činite s njima što želite. Samo ovim ljudima nemojte ništa učiniti, jer su došli pod sjenu moga krova. Odstupi odatle, rekoše. Došao kao do tepenac, a za suca se već postavlja. Sad ćemo mi s tobom gore nego s njim. I nasrnuše na jadnika Lota i navališe na vrata da ih razbiju. Ali ona dvojica pruže ruke van, povukoše Lota k sebi u kuću i zatvore vrata, a ljude pred vratima mlade i stare zablješte tako da nisu mogli naći vrata. Onda ona dvojica upitaju Lota, koga još ovdje imaš? Sinove i kćeri, sve što imaš u gradu iz mjesta izvedi. Jer mi ćemo zatrti ovo mjesto, vika je na njih pred Jahvom postala tolika, da nas Jahve posla da ga uništimo. Iziđe Lot da to kaže svojim budućim zetovima, koji namjeravahu uzeti njegove kćeri, te reče, na noge, odlazite iz ovoga mjesta, jer će Jahve uništiti grad. Ali je u očima svojih budućih zetova ispao kao da zbija šalu. Kako zora puče, anđeli navale na Lota govoreći, na noge, uzmi svoju ženu i svoje dvije kćeri koje su ovdje, da ne budeš zatrt kaznom grada. Ali on oklijevaše. Zato ga oni uzeše za ruku, a tako i njegovu ženu i njegove dvije kćeri, i po smilovanju Jahvinu nad njim, odvedoše ih i ostaviše izvan grada. Kad ih izvedoše u polje, jedan progovori, bježi da život spasiš, ne obaziri se, niti se igdje u ravnici zaustavljaj, bježi u brdo, da ne budeš zatrt. Ali Lot odvrati, nemoj, gospodine, nego ako je tvoj sluga našao milost u tvojim očima, a toliko milosrđe već si mi iskazao, spasivši mi život, ja ne mogu pobjeći u brdo, a da me nesreća ne snađe i ne pogine. Eno namo grada, dosta je blizu da u njega pobjegnem, a mjesto je tako malo. Daj da onamo bježim, mjesto je zbilja maleno, daj da život spasim. Odgovori mu, uslišat ću ti i tu molbu. I neću zatrti grada o kojemu govoriš, brzo, bježi onamo, jer ne mogu ništa činiti dok ti onamo ne stigneš. Zato se onaj grad zove Soar. Kako je sunce na zemlju izlazilo i Lot ulazio u Soar, Jahve zapljušti s neba na Sodomu i Gomoru sumpornim ognjem i uništi one gradove i svu onu ravnicu, sve žitelje gradske i sve raslinstvo na zemlji. A Lotova se žena obazre i pretvori se u stup soli. Sutradan, u rano jutro, Abraham se podiže na mjesto gdje je stajao pred Jahvom, upravi pogled prema Sodomi i Gomori i svoj ravnici u daljini i vidje kako se diže dim nad zemljom kao dim kakve klačine. Tako se Bog, dok je zatirao gradove u ravnici u kojima je Lot boravio, sjetio Abrahama i uklonio Lota ispred propasti. Lotove kćeri. Lot se bojao boraviti u Soaru, pa sa svoje dvije kćeri ode gore iz Soara i nastani se u brdu. On i njegove dvije kćeri živjeli su u pećini. Starija reče mlađoj, otac nam ostarije, a muža na zemlji nema da bude s nama kako je običaj po svem svijetu. Hajdemo oca opiti vinom, pa s njime leći, tako ćemo s ocem sačuvati potomstvo. One noći opiju oca vinom, i starija odete legne sa svojim ocem, a on nije znao kad je legla ni kad je ustala.
Sutradan starija reče mlađoj, sinoć sam, eto, ležala ja s našim ocem. Napojmo ga vinom i noćas pa idi ti i s njime lezi. Tako ćemo ocu sačuvati potomstvo. Opiju oca vinom i one noći te mlađa ode i s njime legne, a on nije znao kad je legla ni kad je ustala. Tako obje Lotove kćeri zanesu s ocem. Starija rodi sina i nadjenu mu ime Moab. On je praotac današnjih Moabaca. I mlađa rodi sina i nadjene mu ime Benami. On je praotac današnjih Amonaca. Evo, braće, sestre i prijatelji, čuli smo sada audio snimku čitanja 19. poglavlja i naše proučavanje ćemo početi sa prva tri retka. Znači, najpre čitamo iz knjige Postanka 19. poglavlje, prva tri retka. Ona dva anđela stignu na večer u Sodomu, dok je Lot sjedio na vratima Sodome. Kad ih Lot ugleda, ustade i pođe im u susret. Nakloni se licem do zemlje, a onda im reče: molim, gospodo, svrnite u kuću svoga sluge, da noć provedete i noge operete, a onda možete na put rano. A oni rekoše: ne, noć ćemo provesti na trgu. Ali ih on uporno navraćaš. I oni se uvratiše k njemu i uđoše u njegovu kuću. On ih ugosti, ispeče pogaču, te blagovaše. Ili beskvasne kruhove, kako kaže jedan drugi prijevod. Prijatelji i braćo i sestre, ako ste gledali prošli ponedjeljak naše proučavanje, 18. poglavlje smo proučavali, tamo smo onda vidjeli kako je Abraham se trudio da spasi gradove Sodomu i Gomoru od uništenja, očito zbog njegovog zanimanja za Lota i njegovu obitelj. Ti su napori propali i sada dva anđela gospodnja posjećuju Sodomu, ne da bi spasili grad, već zašto? Da bi upozorili Lota i tako mu dali priliku da pobjegne. Znači, iako gospodin Bog svemogući nije bio voljan poštedjeti gradove zbog Lota, on je učinio milost Abrahamu do te mjere da je pokazao milosrđe prema njegovom nećaku i njegovoj obitelji. Ima jedan detalj, braćo i sestre i prijatelji, u prvom retku, koji je jako zanimljiv. Kad su anđeli, znači, stigli u Sodomu tu večer, što piše, gdje se Lot nalazio? Jeste primijetili u tekstu? Piše da je on sjedio, zapazite, na vratima Sodome. Tu su ga anđeli pronašli, dakle, kada su ušli u grad. Kada uspoređujemo ovu izjavu sa izjavom u 23. poglavlju, ja vas molim da otvorimo 23. poglavlje Postanka, u 10. retku čitamo, kaže: a Efron je sjedio sa sinovima Hetovim. Potom Efron Hetit odgovori Abrahamu da ga čuju sinovi Hetovi svojim ušima. Svi koji su sjedili u vijeću onoga grada. Onda 18. redak. Kaže: prijeđe u vlasništvo Abrahamovo u nazočnosti sinova Hetovih, sviju koji su sjedili u vijeću svoga grada.
Dalje, 34. poglavlje postanka, znači 34. poglavlje, 20. redak, kaže: Tako Hamor i njegov sin Šekem dođu u svoje gradsko vijeće i obrate se svojim sugrađanima ovako. Redak 24. Svi odrasli muškarci koji imaju pravo izaći na gradska vrata, vidite, dakle, znači bili su dio tog gradskog vijeća, jel? Kaže, svi odrasli muškarci koji imaju pravo izaći na gradska vrata poslušaše Hamora i njegova sina Šekema, pa bude obrezan svaki muškarac, svaki koji ima, kaže, pravo izaći na gradska vrata. Zatim u knjizi Postanka, pardon, u Ruti, znači ako otvorimo knjigu Rute, Ruta 4. poglavlje, prvi redak, zapazite, Ruta 4. redak 1. kaže: Boaz potom iziđe gdje? Na gradska vrata i sjede ondje. Je, tu se znači onda sastajalo to gradsko vijeće, suci, jel? I donosili su odluke, jel? I kaže: Gle, naiđe onaj skrbnik o kome je govorio i dozva ga: Boaz, ej, odi ovamo i sjedni. Onaj kaže dođe i sjede i tu se dalje onda rješavala ta stvar. Ja? Dakle, ove smo tekstove, prijatelji, braće i sestre, čitali jer tamo smo vidjeli, ponavljam, gdje su anđeli pronašli Lota kada su ušli u grad. Znači, on je sjedio, piše, na vratima Sodome. Znači, uspoređujući taj izraz sa ovim izrazima u ovim drugim biblijskim navodima, postaje očito što? Postaje očito da to ukazuje na činjenicu da je Lot očito imao istaknut položaj u Sodomi. Jedan od sudaca možda, jel? Isto dio tog jednog gradskog vijeća. Jel? Pokazujući razboritost, koju bi naravno svako ko je bio u tom vijeću sudaca na gradskim vratima trebao, dakle, na takvom položaju sasvim sigurno posjedovati, Lot je prepoznao da to nisu bili obični posjetitelji. Te, vidite, ovdje u tekstu, isto u prvom retku, piše da se on brzo ponizno naklonio. Vidite, piše da se nakloni licem do zemlje. I ne samo to, vidite, u drugom retku smo čitali kako ih je oslovio. Šta kaže drugi redak? Gospodom. I dakle, nakon toga ih poziva, znači, da provedu noć u njegovom domu. Ovi su se isprva protivili, dajući do znanja da planiraju provesti noć na trgu, na ulici. Ali Lot je bio uporan u svom pozivanju i oni su na koncu prihvatili taj poziv, nakon čega je za njegove goste pripremljena gozba, uključujući beskvasni kruh. Očito je, braćo i sestre i prijatelji, Lot prepoznao da su njegovi posjetitelji pravedne osobe. I otuda onda upotreba beskvasnog kruha. Idemo dalje na retke 4 do 11. Znači, postanak 19, reci 4 do 11. Kaže ovako: Još ne bijahu legli na počinak kad građani Sodome, mladi i stari, sav narod do posljednjeg čovjeka, opkole kuću. Zovnu Lota, pa mu reknu: Gdje su ljudi što su noćas došli k tebi? Izvedi nam ih da ih se namilujemo. Lot iziđe k njima na ulaz, a za sobom zatvori vrat. Braćo moja, reče on, molim vas, ne činite toga zla. Imam evo dvije kćeri s kojima još čovjek nije imao dodira. Njih ću vam izvesti, pa činite s njima što želite.
Samo ovim ljudima nemojte ništa učiniti jer su došli pod sjenu moga krova. Odstupi odatle, rekoše. Došao kao dotepenac, a za suca se već postavlja. Sad ćemo mi s tobom gore nego s njima. I nasrnuše na jadnika Lota i navališe na vrata da ih razbiju. Ali ona dvojica pruže ruke van, povukoše Lota k sebi u kuću i zatvore vrata, a ljude pred vratima mlade i stare zablješte, tako da nisu mogli naći vrata. Ova dva anđela, braćo i sestre i prijatelji, koji su se pojavili, dakle, kao ljudska bića i vjerojatno su bila dva od one trojice, jel, koji su netom prije posjetili Abrahama, mora da su bili izvanrednog izgleda. Zašto to možemo reći? Pa zato što su privukli pažnju mnogih u gradu čim su ušli. Neki su ih nedvojbeno vidjeli kako ulaze u Lotovu kuću. A budući da su bili zlog srca, možda su pretpostavili da ti stranci nisu bili osobito prijateljski raspoloženi prema gradu. Prije nego što su ta dva ugledna posjetitelja ošla leći, rulja se okupila ispred Lotove kuće, tamo gdje on živio, njegovog prebivališta, jel? Zahtijevajući da izvede van svoje goste. Osjećajući da im namjeravaju nauditi na neki način, Lot je izašao ispred vratiju i zatvorio vrata iza sebe, jel? Što je, stvarno možemo reći, bila hrabra stvar u datim okolnostima. I pokušao je umiriti pobunjenike, ponudivši im svoje kćeri u zamjenu za to da ne maltretiraju njegove goste. E sad, kad smo kod toga, prijatelji, braće i sestre, ja znam da nama je danas teško razumjeti kako je otac mogao imati tako malo obzira prema svojim kćerima, ali o tome smo nešto govorili ovoga i prošli puta i pretprošli puta isto tako. Očito su etički standardi tog vremena morali biti sasvim drugačiji od sadašnji. Čini se da su civilizirani kodeksi ponašanja koji su upravljali ljudskim ponašanjem u tim davnim danima uvelike favorizirali muškarce u odnosu na žene. Do te mjere da su u bilo kojoj okolnosti u kojoj se činilo potrebnim žrtvovati jedno ili drugo, muškarci i njihovi interesi bili zaštićeni. Gomila Sodomljana, koja se okupila ispred Lotove kuće, nije se dala umiriti. Optužili su Lota da im želi suditi. I bili bi mu naudili da nisu njegovi posjetitelji, dakle ova dva anđela, intervenirali. Ispružili su ruku kroz vrata, jel, i oteli Lota od bijesne rulje, a zatim su korištenjem nadnaravnih moći oslijepili potencijalne uljeze, učinivši ih nesposobnima da ikome naude. Čitamo dalje retke 12 do 16. Znači, postanak 19, reci 12 do 16. Onda ona dvojica upitaju Lota: koga još ovdje imaš? Sinove i kćeri, sve koje imaš u gradu iz mjesta izvedi, jer mi ćemo zatrti ovo mjesto. Vika je na njih pred Jahvom postala tolika, te nas Jahve posla da ga uništimo.
Iziđe Lot da to kaže svojim budućim zetovima koji namjeravahu uzeti njegove kćeri, te reče na noge: odlazite iz ovog mjesta, jer će Jahve uništiti grad. Ali je u očima svojih budućih zetova ispao kao da zbija šalu. Kako zora puče, anđeli navale na Lota govoreći: na noge, uzmi svoju ženu i svoje dvije kćeri koje su ovdje, da ne budeš zatrt kaznom grada. Ali on oklijevaše, zato ga oni uzeše za ruku, a tako i njegovu ženu i njegove dvije kćeri, i po smilovanju Jahvinu nad njim odvedoše ih i ostaviše izvan grada. Stvarno, braćo i sestre i prijatelji, ovo je bila demonstracija ogromne pokvarenosti Sodomljana. No, ova demonstracija pokvarenosti Sodomljana završila je na način da je to Lotu dalo veliko povjerenje u njegove posjetitelje. Sad smo vidjeli jel, u tekstu, tada su mu otkrili pravu svrhu svog posjeta. Za Abrahamovo dobro dali su Lotu svaku moguću priliku da spasi ne samo sebe, već i cijelu svoju obitelj. Lot je, vidimo, surađivao, upozoravajući svoje dvije kćeri i svoje zetove, vidjeli smo u 14. retku, jel? Te im reče, jel? Na noge, odlazite iz ovoga mjesta jer će Jahve uništiti grad. Ali očito su jedini koji su napustili grad bili Lot i njegova žena, te njegove dvije kćeri. No, činilo se da čak i oni nisu bili spremni otići, jer kako smo ovdje čitali, da su u 16. retku oni oklijevali, jel? I da su ih onda anđeli uzeli za ruke ovoga i odveli ih i ostavili izvan grada. Idemo dalje, čitamo retke 17 do 22. Znači, postanak 19, reci 17 do 22. Kad ih izvedoše u polje, jedan progovori: bježi da život spasiš. Ne obaziri se, niti se igdje u ravnici zaustavljaj. Bježi u brdo, da ne budeš zatrt. Ali Lot odvrati: nemoj, gospodine, nego ako je tvoj sluga našao milost u tvojim očima, a toliko milosrđe već si mi iskazao spasivši mi život, ja ne mogu pobjeći u brdo, a da me nesreća ne snađe i ne poginem. En onamo grada, dosta je blizu, da unj pobjegnem, a mjesto je tako malo, daj da onamo bježim. Mjesto je zbilja maleno, daj da život spasim. Odgovori mu: uslišat ću ti i tu molbu i neću zatrti grada o kojemu govoriš. Brzo, bježi onamo, jer ne mogu ništa činiti dok ti onamo ne stigneš. Zato se onaj grad zove Soar. Nakon što je izveo Lota iz grada, anđeo koji je bio Jehovin glasnogovornik savjetovao mu je da pobjegne u brdo, da spasi svoj život i da se ne osvrće. Očigledno je, prijatelji, braćo i sestre, što? Pa da su gradovi trebali biti uništeni na takav način da je bio pogođen cijeli teritorij te ravnice. Cijeli teritorij. Stoga je bilo potrebno biti dalje nego samo izvan grada, razumijete? E sad, stvarno se čini da je Lota iz nekog razloga
privlačio gradski život, jer je oklijevao poslušati zapovjed da pobjegne u brdo. Umjesto toga, zatražio je privilegiju da uđe u drugi, iako mnogo manji, grad. Anđeo koji je govorio u ime Jehove Boga ispunio je ovaj zahtjev. Pa su Lot i njegove dvije kćeri ušli u Soar. Soar znači mali. I vjerojatno je tako i taj grad nazvan zbog ove okolnosti. Idemo dalje, prijatelji i braće i sestre, na retke 23 do 25. Znači, postanak 19, reci 23 do 25. Kako je sunce na zemlju izlazilo i Lot ulazio u Soar, Jahve zapljušti s neba na Sodomu i Gomoru sumpornim ognjem i uništi one gradove i svu onu ravnicu, sve žitelje gradske i sve raslinstvo na zemlji. Kad je Lot dakle stigao do Soara, sunce je izašlo. Očito je bilo jutro nakon posjeta anđela Sodomi. Svi su se zajedno gostili, jel, u Lotovoj kući u Sodomi, ali očito da te noći niko nije spavao i nisu mogli spavati, jel, zbog tog meteža kojeg su izazvali ljudi iz Sodome, jel, i cjelokupna ta situacija, to što isto je Lot i cijela obitelj njegova shvatili zapravo, jel, što je Božja namjera, jel, da se desi. Došlo je jutro i sa Lotom na sigurnom u Soaru, čitali smo ovdje, Jahve zapljušti s neba na Sodomu i Gomoru sumpornim ognjem. Uništeni su Sodoma i Gomora, i ovdje smo čitali u 25. retku, i kaže sva ona ravnica. Ono što je vrlo zanimljivo, to ste najvjerojatnije primijetili, jel, u cijelom ovom izvještaju, braćo i sestre i prijatelji, da nije bio učinjen nikakav pokušaj preobraćenja ljudi u ovim gradovima prije njihovog uništenja. Znači, nisu bili pozvani na pokajanje. Ovu činjenicu potvrđuje Isus, koji je rekao da bi se oni pokajali da su u tim gradovima te ravnice bila učinjena ista moćna djela koja su bila učinjena u određenim židovskim gradovima njegovog vremena. Pitanje, zašto onda Bog nije donio njihovo pokajanje? Zašto ih nije pokušao obratiti? Isus nam daje odgovor, braćo i sestre i prijatelji, da je to zbog toga što se je Bog namjeravao baviti sa njima u budućem sudnjem danu, kada će to za njih biti povoljnije nego za one koji su odbacili Isusa, unatoč silnim čudima koja su vidjeli da on čini. Iako je dakle Jehova Bog obećao Abrahamu da će blagosloviti sve narode na zemlji kroz njegovo sjeme, tada nije bilo vrijeme da ih blagoslovi. Pod tim okolnostima bilo je bolje da ljudi Sodome i Gomore budu odsječeni smrću kako bi čekali buđenje iz smrtnog sna, povratak iz mrtvih i budući dan suđenja, nego da nastave griješiti, i to sve više i više, udaljavajući se od Boga sve više i više i ulazeći još
dublje, jel, i dublje u razvrat i zloću. Na ovaj način je, znači, ovoga je on to, možemo reći, presjekao, jel, i evo, Isus kaže da će, znači, oni imati onda to buduće suđenje koje će za njih biti povoljno, jel? Dalje čitamo u retku 26. Znači, postanak 19. redak 26. Kaže, a Lotova se žena obazre i pretvori se u stup soli. Mi znamo, evo, prijatelji, braće i sestre, vidjeli smo prije, čitali smo, anđeli, to jest ovaj glavni glasnogovornik od te dvojice, jedan, jel, je dao upute da se ne osvrću. E sad, ovaj izraz, a Lotova se žena obazre, označava više od pukog okretanja glave da se pogleda iza sebe. Čini se da podrazumijeva oklijevanje da se ide naprijed, ako ne i stvarno vraćanje natrag. Braćo i sestre i prijatelji, Isus je usporedio Lotovu ženu sa onim koji je stavio svoju ruku na plug pa se osvrće natrag. Isus je upotrijebio ilustraciju. Kaže, sjetite se Lotove žene. Nije to bez razloga, rekao. Upozorenje je tako dao svojim sljedbenicima da se ne vraćaju u svijet od kojeg su se odvojili kada su poslušali njegov poziv da napuste svijet i slijede ga. Isto jedna stvar koju bih htio ovdje naglasiti, znači sestre i prijatelji, nije potrebno pretpostaviti da se Lotova žena pretvorila u čvrsti stup soli. Naime, izvještaj pokazuje da je cijelo područje bilo zahvaćeno vatrom i sumporom koji su uništili gradove. Vjerojatno je, kad je ona se osvrnula, kad se okrenula, jel, i pogledala, da je još uvijek bila u području gdje je atmosfera postala impregnirana sumporom i vjerojatno drugim plinovima. Prema nekima koji su bili u ovom kraju, u njemu se nalaze brojne solane i stijene. Jedno je od objašnjenja da su bitumenski plinovi eksplodirali u plamen i izazvali erupciju rastaljene soli koja je kišila po njoj i ona je bila prekrivena rastaljenom soli. E, vidite, braćo i sestre i prijatelji, tako je i sa kršćaninom koji se vraća u svijet. Nije da Jehova Bog posebno kažnjava takvoga. Ne. Ali okruženje i okolnosti su takve da je njegov duhovni život uništen. Iz tog razloga smo bili odabrali na početku ovog programa u prilijepu himnu pod rednim brojem 4 iz naše pjesmarice Moj cilj je Krist. E, idemo dalje na retke 27 do 29. Znači, postanak 19, reci 27 do 29. Sutradan u rano jutro Abraham se požuri na mjesto gdje je stajao pred Jahvom. Upravi pogled prema Sodomi i Gomori i svoj ravnici u daljini i vidi kako se diže dim nad zemljom kao dim kakve klačine. Tako se Bog
dok je zatirao gradove u ravnici u kojima je Lot boravio, sjetio Abrahama i uklonio Lota ispred propasti. Abraham je, dragi moji, iz razgovora sa svoja tri posjetitelja shvatio da se Sodoma i Gomora ne mogu spasiti, pa je ustao rano ujutro i svjedočio razaranju. Možemo se zamisliti kako je taj prizor izgledao kad je on to vidio. Iako, dakle, Bog zbog njega nije poštedio gradove, ipak ovdje smo čitali da se on sjetio Abrahama i uklonio Lota ispred propasti. Abrahamova molitva za njegovog nećaka imala je, vidite, veliki utjecaj na Jehovu Boga. Jer je anđeo rekao Lotu, to je vrlo interesantno, to smo prethodno vidjeli, vidite, on kaže u 22. retku, kaže, bježi onamo jer ne mogu ništa činiti dok ti onamo ne stigneš. Zamislite si to. Ako Jehova Bog nije htio uništiti Sodomu sve dok Lot nije pobjegao zbog Abrahamove molitve, je li ikakvo čudo onda, dragi prijatelji i braćo i sestre, što je prema Mateju 24, redak 22, vrijeme nevolje sada na ovom kraju doba skraćeno radi izabranih. Idemo dalje na retke 30 do 38, znači postanak 19, reci 30 do 38. Lot se bojao boraviti u Soaru, pa sa svoje dvije kćeri ode gore iz Soara i nastani se u brdu. On i njegove dvije kćeri živjeli su u pećini. Starija reče mlađoj, otac nam ostar je, a muža na zemlji nema da bude s nama, kako je običaj po svem svijetu. Hajdemo oca opiti vinom, pa s njime leći. Tako ćemo sa ocem sačuvati potomstvo. One noći opiju oca vinom i starija odete legne sa svojim ocem, a on nije znao. Kad je legla, ni kad je ustala, sutradan starija reče mlađoj, sinoć sam eto ležala ja s našim ocem. Napojimo ga noć i vinom i noćas, pa idi ti i s njim lezi. Tako ćemo ocu sačuvati potomstvo. Opiju oca vinom i one noći te mlađa ode i s njim legne. A on nije znao kad je legla ni kad je ustala. Tako obje Lotove kćeri zanesu s ocem. Starija rodi sina i nadinu mu ime Moab, on je praotac današnjih Moabaca. I mlađa rodi sina i nadjene mu ime Ben Ami, on je praotac današnjih Amonaca. Ovdje opet, prijatelji, braće i sestre, imamo još jedan primjer ogromne razlike između moralnog kodeksa tih drevnih vremena i onoga što se danas smatra ispravnim. Čini se da je ovdje zabrinutost Lotovih kćeri oko očuvanja obiteljske loze nadjačala sve drugo, sva druga razmatranja. Neuspjeh u rađanju djece smatralo se nesrećom i to je također moglo ući u planiranje Lotovih kćeri. Jehovina namjera, braćo i sestre i prijatelji, da dopusti da se zabilježi ovaj postupak Lotovih kćeri bila je koja? Pa, evo, vidjeli smo i sami iz teksta, da utvrdi podrijetlo Moabaca i Amonaca. Oni se donekle pojavljuju kasnije, jel, u iskustvima Abrahamovih prirodnih potomaka. Još je važnija, braćo i sestre i prijatelji, činjenica da je Ruta,
jedna od majki u rodoslovlju koje vodi do Isusa, bila Moabka. Evo, hvala vam svima na pažnji. Nadam se da je i ovo proučavanje također bilo od duhovne pomoći i koristi, poglavito nama koji trčimo trku koja je stavljena pred nas u evanđelju. Neka Gospodin Bog svemogući doda svoj blagoslov na ovo razmatranje. I ja vam svima, dakle, želim evo mir i Božji blagoslov do našeg idućeg susreta sljedećeg ponedjeljka. Ostanite dalje u toku, pratite, proučavajte zajedno s nama Božju svetu riječ.